Poštovani gledatelji, lijepi vam pozdrav u još jednom intervju tjedna. Evo, čast mi je i zadovoljstvo pozdraviti našeg današnjeg gosta, to je gradonačelnik Duge Rese, gospodin Tomislav Boljar, dobrodošli. Hvala lijepo, hvala na pozivu. Evo, i Duga Rese je preživjela koronu. Čisto malo da se osvrnemo kako je to utjecalo. Utjecalo je na većinu općina i gradova, pa vjerujem isto tako i na vas, pa evo kratki osvrt. A da, utjecalo je znači, ne samo na Duga Resu, nego na cijelu Karlovačku županiju, na cijelu Hrvatsku, odnosno na Europu, na cijeli svijet. Svi mi osjećamo, odnosno osjećat ćemo još relativno dugo vremena posljedice ove korone. Međutim, mi smo stava da tu ne treba kukat, ne treba plakat, jednostavno se prihvatiti posla i iz toga gdje jeste probati izvući maksimum najbolje što se da. Jasno da to znači smanjeni proračun. Ako pratimo prethodne godine i ono što mi radimo, znači uvijek planiramo nekako oprezno. Tako da ovo neće preveliki udar napraviti, ali između 10 do 15% općih prihoda će vjerojatno pasti. To je ono što je sada za očekivati. Evo, do sada punilo se prva 3 mjeseca prema očekivanju, sada nešto manje, ali evo, 15% opći prihodi, nažalost, bit će manji. Evo, molimo građane razumijevanje, jer ipak će neki radovi koje smo najavili morati biti otkazani, odnosno prolongirani za drugo vrijeme. Evo, simpatično je istaknuti da ste se u toj situaciji koja nije bila ugodna opet snašli i dali neki svoj poseban doprinos, pokazavši svoju spremnost uvijek na neke inovacije, da budete u nečemu prvi i da donesete nešto novo. Pa evo, grad je u poduzetničkom inkubatoru gdje imate 3D printer, printo vizire. Pa evo. Da. Znači, grad je... Kada smo vidjeli kuda, u kojem smjeru to ide, šta se događa, onda smo prvo nabavili dezinficije. Nabavili smo dezinficije i za gradsku upravu, ali i za gradske vrtiće, škole koje su županije, nema veze, dali smo i školama. U jednom trenutku smo uskočili u pomoć i bolnici sa dezinficijama, a na kraju smo radili i vizire. Vizire smo radili za dom zdravlja, za bolnicu, za obrtnike, za frizere, za kozmetičare i u Karlovcu za suvag, evo. I to su sve bile donacije. Namjena tog 3D printera je bila neka druga, niste ni slutili da će to ovako biti ovakva potreba. Da, ali to samo pokazuje, recimo, kad pratite trendove, imate te neke nove proizvode, u principu da evo, u ovakvoj jednoj situaciji možete brzo, zbilja brzo reagirati, napraviti. Znači, to je bio vizir za kapljično, koji sprečava kapljično prenošenje korone i evo, nadam se da smo sa svojim malim doprinosom pomogli ljudima koji su tada davali najviše, a to su bili ljudi koji su radili na terenu, medicinari, da budu oni zdravi i da pacijenti budu zdravi. Uh-huh. Pa, pretpostavljam da je korona kriza utjecala na provedbu mnogih projekata. Ima li tu nešto nekih značajnih smetnji ili sve ide dalje kako ste planirali? Ma ide, znači, neke, ono što sam najavio, znači neki poslovi koji se tiču održavanja grada, odnosno uređenja nekih dijelova grada, oni će nažalost zapatiti. Ali evo, možda da umirim, to je vezano za turizam i za ovo Nogovsu Belavić i ta rak rana koja nikad u gradu Garesu sa Belavićem, sa kampom nije povezano, znači to je na građevinskoj dozvoli, od toga nismo odustali. Ono što nam je napravilo, recimo, odustali smo od uređenja interijera kina. Htjeli smo imati mali sinestar, imamo 3D kino, trebali smo još sada urediti i klimatizaciju i stolice, nažalost, od toga se odustalo. A ove druge projekte nam je samo pomaknulo, znači tu je primjer Delfin, znači Duga Resa trenutno provodi nekoliko projekata, ali možda dva najbitnija, odnosno i treći ću vam sad reći, dva najbitnija su projekt Hitro, koji je prekogranični projekt sa Slovenijom i to mogu samo reći da smo postoje 30 godina Interrega na nivou Europe i oni su povodom 30 godina odabrali 30 europskih projekata koji su najbolji na području cijele Europe. I naš projekt Hitro je ušao među 30 najboljih europskih projekata u kandidaturu, znači možda se popnemo za još neko mjesto. Evo, čestitam ovom prilikom od srca, pa evo, malo nam još opišete više nešto. Znači, to je bilo, to je pomoć, znači to je opremanje i obuka vatrogasaca.
uvijek su vatrogasci tu negdje, ali kad zaškripi, kad se dogodi požar, tuča, poplava, na kraju krajeva sada se vidjelo i korona, da su to jedine, ne jedine, ali jedne od rijetkih snaga na koju mi kao lokalna jedinica možemo računati. I mi smo odmah već to detektirali da su to snage koje treba opremiti i obučiti, koje su dobrovoljci koji izlažu svoje živote da spašavaju tuđu imovinu, tuđe živote. I onda smo napravili sa Slovencima jedan prekogranični projekt. To on je bio vrhunski ocijenjen, on je prošao, njegova vrijednost je 6 milijuna kuna. On se sada provodi. A još da je dobar, nam je ovo potvrda, znači da nas je Evropa prepoznala i rekla da vaš projekat je na nivou Njemačke, Francuske, Španjolske, Italije, svih europskih zemalja, zbilja među 30 najboljih projekata. Mm-hmm. Slijedi projekt Delfin? Da, slijedi projekt Delfin, on je isto u provedbi. Međutim, evo, on je 3 mjeseca ima delay, odnosno zakašnjenje zbog korone. To je pilot projekat na nivou Hrvatske i hitro je bio. Hitro je prvi projekat nakon ulaska Hrvatske u Europsku uniju, gdje je neko iz područja Karlovačke županije vodeći partner. Znači, a što se tiče Delfina, to je pilot projekat na nivou cijele Hrvatske, razvoja socijalnog poduzetništva. I evo, i on je usko vezan za inkubator, vratit ću se na to. Ali evo, ovim prilikom još pozivam, znači, sve oni koji su poduzetnici sa područja, ne grada Duga Rese, Karlovačke županije, koji imaju potrebu za nekom edukacijom, za sve one koji žele biti poduzetnici, koji bi htjeli razviti svoju poduzetničku aktivnost, a ne znaju kako, neka se prijave na online seminar. On je besplatan, vodit će ga vrhunski stručnjaci, gdje će se njih uputiti u smjer na koji način uopće razviti svoj poslovni plan, svoj poslovni model, na koji način pripremiti osnovne parametre, osnovne točke za izvlačenje europskih novaca, da li europskih ili nacionalnih sredstava. A to će biti povezano zato što inkubator, koji opet zbog korone ima taj 3 mjeseca, tromjesečno kašnjenje, u inkubatoru sada osnivamo Inovu DR. Inova DR je lokalna razvojna agencija. Znači, koja će pružati potporu projektima i pisanju projekata i poslovnih planova svim poduzetnicima sa širem područja. A onda je jako bitno da oni barem znaju modelirati i uobličiti svoju ideju. Onda ju svoju ideju predate stručnjacima i oni vam pomažu i vode vas dalje kroz cijeli tok. A bitno je da, znači, čovjek može one svoje ideje nekako sanest na papir i konkretizirati ih. Jer tada već puno možete napraviti, odnosno ljudi koji vam trebaju pomoć, vam tada mogu puno pomoći. Ima li to nekih ograničenja ili se baš svako može prijaviti, možda i neki potencijalni poduzetnik? Upravo je, to je i zanimljivo za mlade, buduće potencijalne poduzetnike. Znači, nije uvijek da su sada poduzetnici, nego se samo nadamo da će kroz taj seminar staviti sve one kockice, sve svoje želje i potrebe i možda odagnati strah, i da će se upustiti onda u poduzetničke vode, a mi kao JLS ćemo ga maksimalno suportirati, kažem, kroz ono što smo osjetili da je puno poduzetničkog problema, to je na koji način realizirati svoju potrebu na prijavu za neke nacionalne ili europske fondove. Jel? Dakle, da imaju predodžbu šta bi uopće mogli, u kom smjeru bi mogli, gdje su neke mogućnosti. Gdje... Tako, vi morate znati konkretno, znači, bavite se metalurgijom i želite nabaviti 2 nova stroja. Aha, vi trebate znati za šta će vam, ko će na tome raditi, tako. I sa tom idejom dođete tamo. Onda oni kažu, aha, sad je trenutno otvoren ovaj natječaj ili bit će u najavi su otvoreni ovaj natječaj, za to vam trebaju ta i ta dokumentacija, mi ćemo vam to pomoć napraviti, mi ćemo skroz to voditi. I u trenutku raspisivanja natječaja poduzetnik ima gotov prijavni obrazac, aplicira za to i ako Bog da dobije novce. Uh-huh. Hoćemo preći na taj treći projekt. Treći projekt je vezan za razlog zašto je praktički nastala Duga Resa. Znači, Duga Resa je nastala zbog pamučne industrije. Pamučna industrija je nastala zbog povezanosti sa okolnim gradovima, ali zbog rijeke Mrežnice. I vi znate da smo imali havariju na rijeci Mrežnici prije godinu dana. Ona je bila blatna, tresla se brda, rodio se miš. Do danas ne znamo uzrok. Bez obzira na razno razne pokušaje da se utvrdi da li je to zbog sječe šuma ili drugih razloga, jer smo skužili da ipak moramo uzeti stvar u svoje ruke, ne financijski, jer to u ovom trenutku niti ne možemo, nego smo se sa jednom vodećom institucijom iz Italije, smo u pregovorima za jedan projekt koji je prošao,
Vrijednost projekta za na nivou Dugarese bi bila negdje oko 1.700.000-800.000 kuna, a radi se o projektu Smart River koji bi pratio klimatske utjecaje na rijeku Mrežnicu, odnosno postavili bi mjerne instrumente, radili bi monitoring rijeke Mrežnice. Od brzine toka, oscilacije vodostaja, zamučenosti, zagađenja, tako da ako se bilo šta, ne daj Bože, ponovo dogodi, da možemo imati konkretne uzroke šta to je, da možemo detektirati sada neke stvari, to je da uslijed sušne sezone rijeka Mrežnica vam u jednom danu zna narast 15-20 cm, ohladi se za 2 stupnja i drugi dan padne. Što su neke anomalije koje bi mi kao žitelji na tom području htjeli konkretne odgovore zašto se to događa. I ja nadam se da ćemo kroz ovaj projekt to napraviti, jer projekt je zamišljen tako da imate, znači, imate tehniku koja radi, imate apsolutnu struku koja radi sa tehnikom i vrlo jasno dokazuje šta se događa, a nama je u interesu zbilja zaštititi rijeku Mrežnicu. Mrežnica vam je... Nekako. Pa gledajte, svako ko dođe na tu rijeku, ako iole voli vodu, ako iole voli rijeku, zaljubi se, jer 64 km, 93 sedrena slapa, flora i fauna tamo, boja vode, čistoća, ona je praktički u rijeci, u centru grada pitka. Znači, naša obaveza je, bez obzira da li to nekome odgovaralo, naša obaveza je da kako smo Mrežnicu dobili, sada da je ostavimo budućim naraštajima, to znači lijepu, čistu. Ona se sada se pretvara raste za rasta i to je nešto što želimo riješiti. Nadam se da hoćemo. Sve smo do sada uspjeli uspjeći. Upravo u Mrežnici vidite i veliki turistički potencijal koji je Absolutno. Već sada vidljiv. Absolutno. Znamo da mnogi stranci iz gore sjevera, sa sjevera Europe, rado dolaze ovdje na svoj godišnji odmor. Da im je ona Mrežnica interesantnija i od mora. Odu na jedan dan na more pa se opet vrate tamo, jel, u kamp Slapić i već u mnoge druge sadržaje koje imate. Pa definitivno, znači ona je praktički, ona je u turističkom smislu, ona je jedna gospodarska komponenta čitavog kraja. Tako da osim emocija koje mi svi imamo za rijeku Mrežnicu, definitivno i svih ekoloških aspekata koje treba čuvati, jasno da je tu i gospodarska komponenta koja je direktno tu i koja se svakim danom i svake godine razvija. Kako će ove godine izgledati ljeto na Mrežnici? Ove godine će izgledati dosta zanimljivo. Bit će po prvi puta i škole plivanja i tako dalje, ali recimo što je možda interesantno reći, znači, kroz turističku zajednicu smo pustili jedan natječaj koji pokriva od kraja 6. mjeseca do kraja 8. mjeseca sve vikende. To znači da ćete imati uvijek neko događanje, neki mali koncert, neko sportsko događanje na drugoj lokaciji na rijeci Mrežnici. Znači, imate desetak vikenda, desetak događanja vikenda. Znači, to je nešto što želimo pripomoć ljudima koji se bave turizmom, imaju kupališta ili objekte uz kupališta, čisto da im pomognemo i da ih poguramo, da samo zajedno možemo nešto napraviti. Znači, moj stav i naš stav u Dugaresi je zajedno. Zato, recimo, nevezano za rijeku Mrežnicu, znači, u čistoću grada Dugarese su ušli generalski Stol i Netretić. Zašto? Zato što mislim da je to sva simbioza svih nas okolo i da ne možemo gledati samo Dugaresa ili Karlovac ili bilo ko. Znači, da moramo jednostavno surađivati jedni sa drugima. I ono što je možda interesantno, oni su ušli u suvlasništvo, ali svaka jedinica lokalne samouprave na svom području ima svoju posebnu cijenu. Zašto? Jer na taj način želimo da svi imaju maksimalno nisku cijenu uz maksimalno korektnu uslugu. Nismo napravili jedinstveno područje pa iznivelirali cijenu pa bi nam bilo tako najlakše. Za to smo evo sada već potrošili 2,5 milijuna kuna za novu opremu u vozilima, sad sljedeći kamion, znači u godinu i pol praktički čistoća se osuvremenila sa 3,5 milijuna kuna nove opreme, što je dosta. Primjer za to da možemo i moramo zajedno je kroz naše komunalno. Naše komunalno pokriva 540 km vodovodne mreže i pokriva 5-6 jedinice lokalne samouprave. Cifra koju ću sada reći, znači mi imamo, znači Dugarešku komunalno ima do 2023. 41 milijon kuna potpisane sporazume sa Hrvatskim vodama o sufinanciranju. Jasno da se jedan veliki dio na to odnosi na Dugaresu,
ali i na Krnjak, i na Bosiljevo, i na Netretić, i na sve one područje generalski stol Barilović, znači gdje smo mi isporučitelji. Jer jedino zajedno možemo čuvati ovo naše područje, ono doprinijeti rastu. Recimo, kada je Karlovac, prijavili smo se Ozalj, grad Karlovac i grad Ugresa u ITU mehanizam. I jasno da smo tu radili neku buduću zajedničku strategiju. I dogodilo se jedno, znači da ja naš projekt koji bi zahtijevao studiju utjecaja na okoliš bi potencijalno mogao zaštopati projekt od Karlovca, odnosno Vrelovode. I mi smo u roku 10 minuta bez razmišljanja odustali od tog projekta koji ćemo možda jednog dana kasnije ugraditi. I nam od Ugresije stalo da Karlovac izvuče evropska sredstva, da Karlovac nešto napravi. Kada pravite rotore, ja sam sretan. Znači, jedina stvar je zajedno skupa, ne gledajući politiku gore na vrhu. Kad ste spomenuli ITU mehanizam, evo što Duga Resa očekuje, planira, koje mogućnosti tu vidite? Pa ja vjerujem da će to biti za sve nas jako dobra stvar, zato što prvo ITU mehanizam je nešto što povezuje. Da imate neku logiku koje područje može ući u zajednički ITU mehanizam. Od dnevnih migracija ljudi do tako. Znači, evo, prva stvar je mi radimo društveno-kulturni centar i on je sad u projektiranju i tako dalje, ali nećemo ga tražiti izvore financiranja preko drugih europskih sredstava, nego ćemo ga raditi kroz ITU mehanizam, zato što je on vezan uz Slavu Raškaj u Ozlju i na projekte neke koje Karlovac kaže ima tu nešto. Pa znači imamo tri velikana, imamo Teslu, imamo Slavu Raškaj, imamo to, tako da. Recimo, to je nešto što ljude povezuje. Ono što nas je, možda ova korona, u svakom zlu neko dobro, dogodilo da ne samo da se na privatnoj razini, da su se ljudi možda malo ipak povezali, nego da su i na poslovnoj razini, ovoj političkoj, počeli razmišljati ono što mi cijelo vrijeme tvrdimo, to ljudi moramo zajedno. Administrativne granice su tu, jer moraju postojati, ali suradnja mora biti. Jel, tako da, tu je nešto, imamo i stolno-teniski, regionalni centar stolnog tenisa, to bi htjeli napraviti, to je već u projektiranju, već smo 1 milijun kuna potrošili na kupnju, sad imamo projektiranje, znači jedan regionalni centar stolnog tenisa za ovaj dio Europe. I zato što sve možete kupiti, ali tradiciju ne. A mi dogresijemo tradiciju u tome. Tako da ima puno toga. Od mostova i ctttt. Poznata je tradicija dobrog društva, dobre fešte, pa evo, hoćete li održati tu tradiciju kad je Dan grada u pitanju? Da, evo. Imat ćemo mini Green Fest. On je zamišljen da svake godine raste iz godine u godinu. Ispravljamo svake godine neku grešku koja je neminovna, ali eto, opet zbog korone i svega, on će ove godine biti u drugom smanjenom izdanju. Ove sljedeći vikend kreće Green Run i Green Bike. On će se voziti, Green Run će se trčati po cijeloj Hrvatskoj, što je opet u svakom zlu neko dobro. A imamo još, znači to će biti neki kazališni predstava, napuhanaca, dječji grad za napuhance i tako dalje. I bit će još jedno jako zgodno iznenađenje, ali to vi dozvolite da drugi tjedan kažemo. Mislim da će biti zanimljivo svim građanima, ne samo grada Duga Rese, nego i šire od Karlovačke županije. Dobro, evo jedva čekamo. Prije toga sjednica gradskog vijeća, evo prva uživo nakon korone, koje su teme? Bitna tema, znači, jedna od najbitnijih, sve su teme bitne, ajde, ali ono što je možda vezano uz današnji razgovor, to je, znači mi smo u proračunu prošle godine rekli idemo u osnivanje lokalne razvoje agencije. Tek sada, nakon korone, dobili smo cuda papira, tek sada idemo u realno osnivanje, znači natječaje za zaposlenje, znači sa onim šta jedna lokalna razvojna agencija treba ići. Znači to mi je ono jako bitna stvar, jer nije problem potrošiti novce. Problem je na ovoj mikrorazini gdje smo mi uvjetovani brdo zakona, odnosno piramidom od uzgora koja je takva kakva je, radite one mikro preduvjete što možete napraviti. Ja mislim da je ovaj inkubator i ova lokalna razvojna agencija, da je to od izrazitog značaja za budućnost, za buduće, da će se to manifestirati možda za 2-3 godine kao pun pogodak, odnosno kao nešto što će doprinositi očuvanju, odnosno razvoju radnih mjesta. A ovo su druge tekuće problematika
I ono što je možda zanimljivo, nakon nekoliko sjednica online, vidit će se možda živo i vidit ćemo kako će biti raspoloženje. Vjerujem da će svi biti dobro raspoloženi ljudima, to sad više znači nekako mogu vidjeti uživo. Pa evo, koji su još izazovi pred vama i kako ih planirate riješiti? Imate li nekakvih još stvari ovako za istaknuti? Ma gledajte, ono što najbitnija stvar je znači da ovi svi projekti koje smo zacrtali idu. Problem je, ne volim pričati o problemima, ali problem je recimo svi pričaju o europskim sredstvima. Nama je ogroman problem što mi moramo to predfinancirati. Recimo, naš proračun ove godine ima 11 milijuna kuna pomoći. Kad kažemo pomoći, to nisu pomoći da vam neko da pomoć. To se smatraju projekti koji su prošli, a koje vam se trebaju financirati natrag. Recimo, Hitro, mi smo sada sa 1,5 milijuna pred kupnju opreme, čamca za vatrogasce, mi smo to sve predfinancirali. Inkubator, o kom pričamo, znači sa 2,5 milijuna kuna, mi smo ga predfinancirali. Cestu koju smo napravili prije ne znam koliko vremena, sada smo tek dobili prvu tranšu. Reciklažno dvorište 2 milijuna kuna. Znači, tu je problem kod tog predfinanciranja, tada tu ja vidim izazov. A ovo je drugo, znači idemo sa uređenjem grada, idemo sa uređenjem mjesnih odbora u onom obujmu koliko će smanjeni proračun dopuštati, ali i ono što je najbitnije, imamo tu i pripremu za aglomeraciju Karlovac, Dugaresa, Barilović. Tu je na Dugaresu otpada nešto oko 65 milijuna kuna plus minus i predvidimo sredstva. Znači, najbitnija stvar je da od, ne znam kako znate, ali znači od crkve u Svetom Antonu pa do stanice tehnički pregled, znači to je glavna žila kucavica kroz cijelu Dugaresu. Ona će biti rekonstruirana sa vodom i odvodnjom, jer sve što radimo mi sami mijenjamo i odvodnju. I kompletan nogostup, nogostup i u kockama, asfalti i tako dalje. Tako da kažem, da mislim da će nakon 100 godina ili 50 godina Dugaresa dobiti apsolutno drugačiju vizuru. To je ono što mi možemo utjecati. Još kad bi nam država dala i vratila Kasar, onda bi uredili to, jer Kasar je nešto rak rana. Mi pričamo o zaštiti rijeke Mrežnice, mi ćemo sad urediti bilja rasvjetu, kompletan centar grada će biti jako zgodno i lijepo uređen, a fasade nekih zgrada su derutne, ruše se i tako dalje, a to su objekti u vlasništvu države. Još kad bi država skužila da nije dobar gospodar, neka nam to da ili nam proda za male novce, jednostavno samo da možemo to urediti. Imamo stari mlin koji je uruševan i tako dalje, ali evo. Da, bez tih imovinsko-pravnih odnosa ne može se ništa raditi. Ni da za svoje novce uređujete tuđe, ne možete. To ne smijemo, to je nešto što idemo odmah u zatvor. Ulaganje tuđe imovine, recimo to je rak rana. Trenutno rak ranu znači vlasništvo RH na području grada. To se nadržava. Možda malo u demografskom nekom smjeru. Još pred krajem emisije, kako ste zadovoljni sa tim dijelom što se tiče predškolskog odgoja? Imate li dovoljno mjesta u vrtiću? Ima li tu nekih planova? Znači, mi smo sada obnovili smo najstariji vrtić, to smo dobili opet novce izvana, obnovili smo kotlovnicu, solarne ploče, uredili smo igrališta, inače uređujemo igrališta, mislim da će biti 12 igrališta po mjesnim odborima sada gotovo do kraja ove godine. Mi smo napravili jednu mjeru, a to je treće dijete je besplatno. Znači, bez obzira na dob, prvo može imati 22 godine, ići na fakultet, drugo može imati 15, a treće dijete... To je dobra mjera, jer inače, ako rijetko ko ima baš troje u toj dobi, da baš svi idu onda... Jedanko, tako, da. Znači, mi smo to napravili, tu nam se javila ajmo reći, mali val navale i to nam je popunilo. Međutim, nadam se, Barilović otvara svoj vrtić odlaskom djece s područja Barilovića, koji su inače bili na području upisani u gradski vrtić Dugaresu. Tu će se rasteretiti. Mislim da županija radi po Bosiljevu, Netretiću, školama vrtiće. Znači, tek onog trenutka kad se to dogodi, sva dugareška djeca će biti upisana u naš vrtić. Mi znamo da sada imamo 60 zaposlenih, odnosno preko 400 djece u vrtiću. I ono što je najbitnije, samo da se vidi šta to znači. Recimo, od konsolidiranog proračuna vrtić nam uzima
odnosno izdvajamo za vrtić, ne uzima, ali je to on je realni trošak. On znači u cijelom proračunu je sa 8,4 miliona kuna od 40. Ali tu je i tu su i one pomoći europski projekti, tu su i komunalna naknada, komunalni doprinos, znači sve ovo drugo što inače nije. Znači vrtić je sa jednim ogromnim, ogromnim postotkom. Ako gledamo opći prihod, opći proračun, znači on je 22 miliona kuna, 8,4 miliona kuna. Onda znate koliko kao JLS izdvajamo. Ali... Nemate barem neki veliki demografski gubitak. Ne, što se toga tiče. I što se tiče zaposlenosti, znači zaposlenost na području grada Duga Rese znači je relativno velika. Druga stvar je što su mirovine male i plaće su takve kakve su, nažalost. Ali zaposlenost je dobra. A što se tiče demografije, dokaz da ipak nije tako loše na području grada je to što mi kao grad sufinanciramo produženi boravak u školama. Znači, sad prvi put nakon dugo vremena imamo da nema ogromnog pada upisanih u škole. Znači, imamo navalu u vrtić, hvala Bogu. Imamo, ako ne ogromno povećani broj, onda trend nije više smanjivanja nego laganog rasta u upise u osnovnu školu. A odnosno, mi kao grad zato i plaćamo i gornjoj i donjoj školi, odnosno Vladimir Nazor i Ivan Goran Kovačić, produženi boravak, makar kažem škole nisu naše, nego su županijske, jer je u interesu da djeca dobe onaj dio u školu koji u 21. stoljeću pripada. To je znači, idete u školu, tamo naučite, pojedete, vratite se natrag i vi ste slobodan čovjek. Znači, vaši roditelji tada sa vama uživaju, pričaju, a ne još rade zadaću. Evo, svi nekakvi osnovni preduvjeti za daljnji život, za budućnost, projekti koji su u provedbi, sva ova komunalna infrastruktura. Vaša vizija neke malo daljnje budućnosti? Znači, ili želja, kako zamišljate, kako vidite Dugu Resu? Da. Upravo, znači, gledajte, mi smo se orijentirali na društvo znanja. To je ono što radimo. Znači, mi smo pola miliona kuna ove godine uložili u srednju školu, opremili smo vrhunski, znači njihov kabinet za informatiku. To su zbilja radne stanice. Ove godine još kupujemo strojeve, neke strojeve koje treba srednjoj školi. Kažem, srednja škola nije naša, ali to je ono što je nama bitno. Prošle godine smo uložili u nabavu računala za gornju školu, donju školu, znači Ivan Goran Kovačić, i za učenički dom, za djecu koja nisu sa područja grada nego borave. Znači, ono, guramo u tom smjeru, jer to je nešto što na mladima svijet ostaje. Znači, nije to rečeno bez veze. Ja se još osjećam mlad, ali ne ostaje svijet na meni, ostaje na onima. Znači, guranje investicija, poruku mladima, vi ste bitni. Zato i radimo prostor za mlade. Recimo, on zbog korone nije otvoren, jer ne bi se smjeli družiti. Jer vaše mišljenje nam je bitno. Znači imamo i malo gradsko vijeće, mladu gradonačelnicu, slušamo ih, njihovi spisi, da vidite, znači njihove potrebe kad kažu šta treba, mi to uvrštavamo u program šta treba napraviti. Jer nije dovoljno sa djecom samo pričati, treba ih razumjeti, od njih možete puno toga naučiti, ali je i bitno da njihove ideje provedete u djelo. Znači mladi od 7 do 30, 20, 37 da ne kažu, no? Svi ste bitni. I to je, tu ja vidim budućnost. Znači, kao što je Pamučna u jednom trenutku bila okosnica razvoja cijelog kraja, sada to više, nažalost, nije, niti će ikada biti, ajmo to zaboraviti, ali postoje drugi mehanizmi na koje se treba ulagati, a to su mladi ljudi, znanje, i ako to uložite, i još im kroz opremu koju vi kao JLS možete osigurati, kroz stručnu pomoć, kroz razvojnu agenciju i tako dalje, znači treba imati volju, voljni moment, a mi ćemo probati ono osigurati što se da i neko od njih samo ostane ovdje ili na ovom kraju, da će on živjeti u Dugoj Resi, raditi u Dugoj Resi, ili živjeti u Karlovcu, raditi u Karlovcu, nije bitno, neka samo ostane ovdje, neka radi, a naše da im pomognemo i da, eto. Ja vidim grad sretnih ljudi. Evo, neka tako bude. Hvala od srca. Želim da se to sve realizira. Do sljedeće prilike. Pratit ćemo što radite i sad čekamo prvo ovo iznenađenje za Dan grada. Da evo, svi skupa proslavimo zajedno s vama. Hvala lijepo. Hvala, pozvani ste na feštu. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Vidimo se sljedećeg tjedna.